Pozdrav svima, ja sam Igor, dobrodošli na Glazba HR, na naš novi podcast u kojem je gost Mladen Burnač koji umalo otvorio ovu epizodu jer iz trećeg pokušaja pokušavamo nešto reći ukratko. Nema smisla zapravo da Mladena Burnača predstavljamo u nekoliko kratkih riječi jer njegova karijera i zapravo njegovi su putevi nevjerojatno šaroliki i svestrani. Počeši od njegovih 80. najranijih dana pad od najnovijeg izdanja o kojem ćemo danas govoriti. Pa mladen ne pozdrav, dobro nam došli u glasovac. Pozdrav tebe. Evo, drago mi je da smo konačno dogovorili da smo ovdje. Dogovaramo se od prošle godine još. Dogovaramo se od prošle <laughs> godine, bilo je tu svega. A zapravo mi smo se nekako počeli uh, dogovarati za današnji razgovor putem Instagrama. Uh, inače, ne pristupamo glazbenicima na taj način. No Instagram nas je spojio zapravo iz razloga što se ja nešto malo bavim crtanjem, pa sam onda saznao zapravo da se i vi, pored glazbe, cijeli život paralelno bavite crtanjem. Pa možda prije nego krenemo pričati o glazbi da, da mi kažete uh, nešto o tome. O crtanju. Znači, O crtanju svom. Pa prije nego što sam počeo svirati gitaru uopće imat band, ja sam prvo crtao. Imao sam čak u osnovnoj školi izlužbu svojih slika, sličica nekakvih. I ovaj, bio sam toliko dobar u tome, tako kažu, da mi je uh, profesor iz Likovnog ovaj, mi je govorio ti moraš na akademiju, ti moraš na akademiju. I ja sam to stalno imao nekako u glavi da ću morat, ali u međuvremenu u srednjoj školi naišla gitara. Naišla je gitara i onda je gitara prevladala to, ali to nekakvo znanje i ta nekakav dar za crtanje, slikanje je ostao. Čak sam se upisao na, na Likovnu akademiju, ali uopće nisam niti išao. To sam još na prvom polugodištu, prvom semestru otišao svirati tako, ali tu a to i to tamo... govorite s takvom lakoćem kao da je lako upast na akademiju, a ljudi se muče godinama da bi upisali akademiju <laughs> nene, i vi to napustite odmah. Ne, ne, kasnije kad, kad sam napustio, to je bilo unutar tog prvog semestra, to sam ovaj, čak vrlo dobro napravio tada, već jer sam odlučio da ću se baviti samo sa glazbom, a akademija nije, likovno nije nešto lagano što bi ti mogao površno ići. To moraš o tome posvetiti. Ja sam odlučio da će moj put biti glazba. I tada, kako kak sam se ja ispisao, oni su primili jednog dečaka koji je bio prvi na crti a, da upadne ovaj, unutar tog još prvog semestra i onda su ovaj, primili njega, a on mi je došao Toliko je bio sretan, došao je kod kuće i napravio mi je sliku jednu, donio mi kao poklon, gitaru zabodene u, u neku cestu koja ovak ide, to još uvijek imam kod kuće. Simbolički prikaz zapravo vaše karijere. Da, da, to je tako bilo. A sada tu i tamo nekome napravim nekakav uh, portret uh, od kolega i suradnika s kojim radim. Uglavnom, sam, kad sam imao s nekim duetom da bi mu napravio kao poklon ovaj, portret, Valjda su bili uspješni. <laughs> pa zapravo sad nešto smo malo morali pomagnuti snimanje i proveli smo ovaj neko vrijeme razgovarajući ovako neformalno. I onda su mi pokazali zapravo te svoje ilustracije koje su me zbilja ugodno iznenadile jer su dosta skromni u tome, a zapravo se radi o nekoj portretnoj grafici. I tu ima jako puno zanimljivih glazbenih ličnosti. Pa, dobro, tu je bio portret od Arsena, Matije Dedića, znači od ljudi s kojima sam surađivao Kemal Monteno. Ali ja na to gledam, e, bilo bi nepravedno prema ljudima koji su završili akademiju reći da sam ja tu dobar. Ja sebe doživljavam samo, ajde, ja imam malo više dara za to možda neko neki običan e, čovjek koji onako nešto crtkara, i, ovaj, I nije mi to profesija i onda uvijek nemam ni osjećaje da sam ja u tome toliko bitan niti važan. Mislim, evo mogu bi tebi napraviti portret, ti bi vjerojatno Drima bio za zadovoljan <laughs> s njim. Ali onak nekako u srcu nis, nisam ipak slikar nego sam glazbenik. Dobre. Tako da nekako kad to nešto napravim uvijek mislim, ma nije to ni dobro i tak. I, imam, imam puno prijatelja slikara ne znam, moj veliki prijatelj, akademijski slikar Hrvoje Puškarić, ja kad vidim njegove slike, mene je sramota uopće reći da ja ono uopće išta <laughs> znam tako. Ali ajde, imam, imam nekako dara za to. E, kao što smo spomenuli prije, primijetio sam uglavnom da većina ljudi koji su kant autori i u svijetu i kod nas, svi imaju dara pomalo i, i za likovno, likovno izražavanje. Tako. Puno, puno ih ima koji slikaju. Da, smo nešto ranije bili zapravo ovaj neke naše Iako su vodenjaci pogotovo, evo, Gobac. Isto. Mislim to kombinacija. <laughs> Valja, ja sam vodenjak isto. Vodenjaci su veoma često ovaj za slikarstvo. Uh, ali pokazali su mi zapravo među tim portretnim, ne znam zašto mi se petlja jezik da kažem portretnim, ilustracijama uh, i nekakve prve zapravo maskote za svoje glazbene projekte, pa sam mi pokazali uh, ilustraciju jednog punkera izmišljenog u srednjoj školi, <laughs> kada ste bili u punk fazi, kad ste počeli, pa da. zapravo i ilustraciju za sam band Brze Banane, pa evo... Pa to je tako nekako išlo, znači kad god sam o, bio u nekoj određenoj fazi, onda sam tako, ne znam, jedan prijatelj je radio stripove, je pisao nešto, ja sam radio naslovnice, onda cijeli tjedan pola godine sam slikao kauboje na konjima. <laughs> Tako, pa mislim da kada je nastao band, onda punk, neko smo bili sa tim punkom nekako iz početka nabrijani. Tak. Pa dajte nam onda nešto recite u brzim bananama. Dakle, prvo ime. Prvo ime. Dakle, sigurno je zanimljivo ovo što si rekao i na početku. Ove, bogata raznovrsna karijera. Sada je bogata, nisam se baš obogatio od glazbe kao nitko, ali tako. Ali znači, na početku je bio punk band, a sada imam knjigu poezije. Znači, velika razlika, ali kada si u srednjoj školi i kada napraviš band, Uh, imaš vrelu krv sa 17-18 godina, kakva poezija, nema me sezat. <laughs> I ovaj, normalno električna gitara, odvini distorziju. Uh, prljavo kazalište imalo onaj, sjećam se, prvi album, oni su bili punk band s prvim albumom. I u stvari Prljavo kazalište me inspiriralo da napravim svoj band. Oni su imali koncert u Dubravi na okrtištu tramvaja zloglasne Dubrave. <laughs> ja je obožavam, ja živim u Dubravi. Dubrava je najbolji kvart. I ovaj... I meni se to toliko dopalo, ta, ta energija. Bila je on, ona pjesma, subotom uvečer ideš u disko i sve te pjevo Bogović tada još na prvom albumu. Bili su grozno ovaj bučni, distorzija je bila na najveće. Ja mislim da je to bila ona strašna buka, da su ljudi ovak, ali meni je to bilo nešto najbolje što sam ja čuo u životu. Gledam vrela mlada krv, Da, i onda sam napravio bend, a bend smo napravili otprilike kao nitko ne zna ništa svirati, nego bilo šta ćeš ti svirat? Bas, a ti? Ja ću bubanj. Onak, još niko ništa nije ni znao svirati, tako je nastao bend. Ja sam, ono, odabrao gitaru, ali kad sam se dohvatio gitare, navalio sam na gitaru, ono, ne znam, 24 sata je bila mi pod rukom onako i, i ovaj... I tako sam ušao u glazbu, a band smo nazvali Brze banane, moj pokojni brat i ja, a, zato što smo primijetili da svaki dobar bend ima dvije riječi u nazivu. <laughs> da ne može biti jedna riječ, onda je to nešto Bad javno. Dead Kennedy, Sex Pistols. Da, uvijek je bilo bijelo, dugme, prljavo kazalište, parni valja, kriblja čorba, onako sve što god je bilo onako značajnije. Znači, moraju biti dvije riječi. Kako smo bili totalno nepoznati, onda smo smišljali što može biti, a da ljudi to zapamte od prve, a da ne moraju znati ništa o bendu, da mora biti nešto lud. Pa gledaj, Pip Ships i Videoclips kad ideš analizirati što znači ta bijelo dugme je dugme ovak, ali tako, nema, nema a, bitno je samo da je zanimljivo za rock band, bar smo mi tada tako razmišljali i ovaj, i da možeš od te dvije riječi napraviti jednu riječ da bude simpatična ljudima. Prljavo kazalište, prljavci. Tako, bijelo dugme, dugmići. <laughs> I tako su mi bile banane, brze banane. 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 <laughs> A brze je bilo zato što je bilo nespojivo jedno s drugim i zato što sam ja tada svirao gitaru isključivo od gore s demfano. Onak, to, svirali smo kao trio i sve su pjesme bile manje od dvije minute, minutu i pol. Bili smo jako, jako brzi. Negdje je izišla kritika u poletu da brze banane su držale negdje nekakav nastup. I kaže, to, uh, to je bilo k'o da je žiletom neko prerezao zrak. To je bila neka takva kritika koliko je to bilo žestoko ooj, ne, ima, ima i naš koncert uh, u Kulušiću, smo držali samostalni koncert 1987. Uh, godine. Ima jedno, mislim koncert, jedno šest, sedam pjesama koliko smo ih imali tada. Jel' ja, postoje neke snimke, bootleg toga? Po, ne, nema video. Nema video, ali te, ti snimci iz Kulušića su uh, popraćeni sa slikama, tako, ali nije bio video. A, jel banane su zapravo uh, nagle i nekako sa smrću vašeg brata, ako se ne varam? Tako je, da. I onda ste zapravo otišli tamani iz Hrvatske i u Njemačkoj ste pjevali, jel? u dijaspori? Pa, radlo, moj pokojni brat je bio menadžer benda i tekstopisac. Ja sam tada radio samo glazbu. Imali smo još jednog prijatelja koji je bio s nama kao član benda. On je bio Mišo Čačić koji je bio fotografirao je sve. I imali smo prometnu nesreću 89. godine. Njih dvojica su poginuli. Ja sam jedini preživio u, u tom autu to je tako ispalo. U svom slučaju, onda vr neko vrijeme, kak kako se to dogodi u životu, nismo bend je presto skroz raditi. I dok sam se ja negdje oporavio i od svega, kao prvo mislio sam da više neću niti svirati, nekako te život odvede u nekim drugim, to je bila velika tragedija. I ovaj, i 90. sam išao završiti album od, uh, u spomen bratu i prijatelju. A taj album smo napravili u studiju Željko Bošković i ja. Znači nisu ga svirale brze banane u toj postavi jer se to tada raspalo. No međutim, ja sam napravio taj album, ali je onda i počeo rat. <laughs> počeo je rat i onda se totalno sve raspalo <laughs> u Hrvatskoj. Jedno što sam napravio još jedan single, 91 jednu pjesmu koju sam stavio, jer još uvijek se nisam doživljavao kao nekakav solo pjevač. I onda sam taj singl napravio kao pod imenom Brze banane u nadi da ću skupiti band. I na tom singlu pjeva Severina, Sandi, Ivana Banfić i ja. To smo napravili kao naš četvoro. Svi smo bili nepoznati pjevači tada u, u toj fazi. I to je objavljeno kao single oglas. Mislim, Tad je to bilo, bili smo svi nepoznati, ali sad to je zgodan podatak jer smo svi napravili neke karijere, tako da je bilo naš četvor od na, na jednom singlu, eto. A, to je zapravo zanimljivo tek prije nekoliko dana mi je to šlo, došlo po druge, kad mi je urednica poslala ovaj, a, postoji snimka, to je svi video spot na youtube -u. Da, da, ima na youtube to je sni, Hrvatska televizija je snimila spot, njima je bila fora, evo neke klinice, to njih četvoro pjeva, a, to je bila jedna šaljiva pjesma, um, u stilu brzih banana i govorila je o ljubavnim oglasima onak tada je izlazio list koji se zvao smo arena, Aha, arena ja ne, da je list. Ne, ne, ne ne list koji se zvao arena onako obiteljski tjednik i gdje na zadnjim stranicama su bili oglasi ljudi koji onak traže veze onak Rastavljen sam, ne svojom krivicom, tražim ženu, ova traži muža. Naravno, niko nije svojom krivicom rastavljen. Da, da. I onda je i moj pokojni brat je za, na tu temu već prije napisao tekst, od toga je napravio pjesmu. I onda to je bilo dosta onak zezatorski. Sandi i ja smo pjevali muške stihove. Ovaj, Cura Severina i Ivana su pjevale Plavuša, sam rastavljena, jasno nisam zato kriva, <laughs> kuhinja mi strani pojam, moje lice šminka skriva. <laughs> to je bila takva neka zekalica. Ali počeo je rat uh, i onda nekako 1993. godine, čini mi se, ja sam skupio pjesme za svoj, uh, htio sam napraviti bend, ali nikako nisam mogao na više napraviti bend. a tudi večina ljudi, ki ko, sem zval, da mi svirajo bendu, više ni bila to ta energija, kad imaš prijatelja iz srednje škole koji onak briju na nešto, onak zabadava odu svirat s tobom u Makedoniju. <laughs> Bubljeme smo nosili u vlaku i pojačala. kad da višli... na čas. Vi ste zapravo imali jako puno uh, nastupa i, i turneja sa, sa brzim bananama. To trebamo istagniti. Ne, ne mi smo imali čorbu. skoro 80 koncerata. U jednoj fazi smo bili, nastupali smo kao gosti Riblje Šorbi. Uh, na koncertima bio šak neki video negdje smo nastupali s njima. No, međutim, ka, kako je Boris Đorđević bio onak žestok u nekim izjavama protiv Hrvatske, ono na početku što on je jedan od tih rijetkih koji onak nije nakon rata došao tu svirat. Mislim, ne želimo ulaziti u to, ali iz početka ja sam imao taj video gdje nastupamo mi kao gosti njima i onda nastupa Čorba. Ali prije ono 10-15 godina se nisam to usudio nikome pokazati jer je to bilo onak... Tako, sad, sad je bio, ajde sad ono, o, nebitno, ali više i nemam to. To je bilo na nekakvoj videokazeti. Ali pogotovo za mladi band, je li, ovaj, to je bila velika časta i velika stvar za Je, to, a, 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 apsolutno, tundaske. da. Ali kažem, zbog tih nekih političkih stvari je to onak nekako... Zataškano. To, o tome nisam ni pričao uopće. Tada na početku bi bilo ono... Tak, da. Provokativno. <laughs> da, ali sad šta je, šta je tu je u svakom slučaju. I, ovaj, I onda sam 1993. godine uh, Znači, skupio sam novce, snimio sam solo album jer nisam mogu naći članove benda. Uh, bilo je ratno vrijeme, nije više bilo to, ajde sad ćemo mi imati band", Onako, Uglavnom su pjevači nastupali na matrice po diskoklubovima klubovima. Vrijeme Da, dance je počeo i ja sam snimio taj neki album koji je kritika jako pohvalila pokojni Darko Glavan. Još uvijek od kući imam izrezenu tu kritiku. Nova Nada, Hrvatsko Grotka, Springsteen i Zagrebačke Dubrave, ovo ono. Taj album se proda valjda u dva komada. <laughs> to niko nije slušao. To je bilo onak... Za vrijeme tog densa ja sam napravio nekakav pop, pop rock album koji je bio onak... Meni je bio fantastičan i ja sam s tog albuma na svaki, svaki diši album po jednu pjesmu s njega stavlja opet na... Kasnije sam nastavljao, nisam htio da propadnu Da bi go održali. Da, i onda sam financijski totalno propao, ostao u dugovima radi tog albuma i onda sam otišao u Njemačku. Ovaj, u Hrvatskoj nisam, nikoga nisu interesirali nepoznati likovi na ne gitari koji sad nešto sviraju svoje i onda sam... A, prvo sam nastupao kao gost Borisu Novkoviću, ona ko on, on svira na gitari pa ja njemu kao gost nešto Jednog godinu dana sam bio sa borisom uh, i tako su me zapazili u Nimergu, prvo smo bili tamo zajedno i onda me vlasnik tog jednog kluba zvao da li bi ja tamo htio stalno svirati u Nibergu. i onda sam svirao tamo i opet skupljao novce za, iduć, Ali... za iduće nedjelo <laughs> i Ali tako je krenulo jel se možete sjetiti zapravo tih devedesetih u tom uh, glazbenom smislu dakle govorimo početak 90-ih bile su orijentirane jako na dance, na prepoznatljivu sintetičku produkciju a, elektronike. A, zapravo mi je zanimljivo što ste rekli da ste imali dobar album koji je kritika pohvalila i prepoznala, ali istovremeno zapravo nije bilo javnog odjeka. A, mislite li da, da je Hrvatska patila od nekog sličnog problema po pitanju žanrova i, i onog što se slušalo, a, ne znam, kao recimo, a, pa ne, ne nužan je ostatak europe recimo u, u britaniji tada već uh, britpop jako, jako bio popularan dakle nekakve alternativne alternativni odgovori na, A, na mainstream stvari mi u hrvatskoj moji kolege mnogi imaju taj vječiti kompleks zapada mm -hmm. to, to je isključivo kompleks i, I uvijek je bilo onako i vrijeme, den je bio, cijeli dan se bio kopija uh, Tone unlimited ili ovakvih nekih drugi bendova koji su tada, znači kopija nečeg što je popularno u svijetu. I sad ako netko radi nešto kanta autorski ne uklapaš se nekako. Doduše ja tada sam, kao prvo tada sam bio i neiskusan, ja sam došao kao čovjek iz Benda kad imaš bend drugačije to funkcionira. Ja nisam ni znao kako bi trebao gurati neku svoju priču, kanta autorsku. Ja sam mislio, snimiš pjesme su dobre, pa će to krenuti samo od sebe. Vraga će krenuti, ako niko ne zna da to postoji. Sjećam se da sam odnio album tada na radio Veliku Goricu, koja je bila jako i radio u Zagrebu tada u to doba, možda najslušaniji. I znam, jedan urednik koji je tamo bio glavni, rekao je, ali to nije dance. Ona kako ćemo ti to puštati? <laughs> pa na šta da te stavimo? Imamo, imamo top listu kao rok i zabavno neko. Zabavnjaci su ono kao kuruza, znaš, ono kako se zove. A ta rok uopće nije bila rok, nego je bilo dance, onak ono, Ka Kao, pa kuću ćemo od tebe staviti. Pa dobro, stavite me zasebno, ja sam ono kant auto, radim nešto svoje. I Znam da me nisu vrtili uh, ili su me vrtili vrlo malo ovaj, radi toga. A nisam imao nikakvog ono, zaštitnika, onak, neš, ono, da imam neki klan pa da sam jedan od pjevača od nekog producenta. U to doba je bilo tih producenta koji su imali pod svojim okriljem po 5-6 pjevača, Škugor je imao svoju, ono, Sandi, Toni i ti, neš, onak, i onda sad ti na radiju hoćeš novu pjesmu od DT-a, ok može ali moraš vrti ovu drugu znaš <laughs> Tako da je to bilo nekako sam tada sam bio mlad naivan i nisam znao kako to progurati ali o, sad kad već sve znam sad više nisam tako mlad <laughs> a kako bi usporedili onda recimo poziciju a, ali ne žalim se ja na to ne, ja kad gledam unatrag ja nikad se nisam bavio s ovim uh, radi glazba, pogotovo u Hrvatskoj, kad pijaš na hrvatskom jeziku, ne možeš ti od toga obogatiti. Ti, ti moraš imati to u srcu i to željeti. Ovo, mislim, novci su mi važni koji svima da imam za one glavne potrebe. Ono, hoću reći, sve bi neko rekao, le, pa i ti pijaš za novce. Ok, pijam ja za novce, ali se ne prodajem za novce. To je razlika, evo ga, možemo reći. Ja sam gurao taj svoj neki put i ovaj... I ono što sam ti rekao, taj vječiti kompleks koji imaju naši glazbenici, uvijek, joj, kako se to radi vani, kako se to radi vani. Znaš, stalno, stalno taj neki problem, kad, kad god ideš snimati neku pjesmu, um, i često puta, čak i danas, odeš u neki studio da snimiš nešto, frajer ti odmah ode na internet, gleda najnoviju pjesmu koja je trenutno u svijetu. Ajmo takav aranžman napraviti. To, to je najveći problem u, u Hrvatskoj, općenito zato što što jednostavno se taj neki kant-autorski rad se m, guši, mislim, ne da se guši, ali teško izlazi vani od tolikog, toliko toga što silimo da moramo zvučati kao svijet. Posljedica toga je da, da običan narod koji površno sluša glazbu, više slušaju glazbu koja dolazi s istoka, tu na nas. Mi uvijek smo svjesni toga koliko su popularni bosanski srpski izvođači, mislim Cajke. neki jesu, mislim neki jesu, nemam ja ništa protiv toga, ljudi slušaju što hoće, ali to je zato što oni nemaju problem s time da moraju ličiti na zapad, oni liče na sebe, na... oni su autentični, o tome se radi, a kako su naši jezici njihovi gotovo isti, tako da ljudi automatski to lakše uh, prihvaćaju. Ali Kod nas ima puno talentiranih ljudi i kvalitetnih autora, ali kao što sam rekao, veoma teško dolazi na medije. Mm -hmm. Ja mladi pjevač iz Kvarta, je nedavno uh, slao, slao pjesmu, ma mogu reći na antenu, se tako zove radio ovaj, da, jer smo vratili pjesmu natrag da aranžman uh, nije dovoljno zapadnički. E, strašno. Naprimjer, Dobar, to je malo uvredljivo <laughs> Da, da, ali kao, znaš onak, pa šta onda ako nije zapadnjački? Znaš onak, hoću reći, u startu tog nekog deša koji je talentiran, ti ga već ideš uh, formirat onak kak tebi odgovara da bi on morao ličiti. Da bude proizvod. Dobro, svaki radio ima pravo da pušta glazbu kakvu hoće. Naprimjer, oni se mogu profilirati da puštaju to i to. Ali, generalno, to nije pravedno prema, prema novim autorima koji dolaze. Kao što nije bilo pravedno ni prema meni koji sam pokušao raditi svoju glazbu tada pa nisam mogao nikako doći u medije. A kako gledate zapravo na vlastito uh, autorstvo? Dakle, uh, na koji način stvarate, opet kad stvarate nešto za eter, za javnost, Uh, vjerujem da pišete ipak i sa tom mišlju da to mora biti i radiofonično ili da mora, da bi trebalo uh, nekome, ajmo reći to, leći da bi ipak imalo odjek. Ali rekli ste da živite od glazbe, mada ne... Jel? Uh, to je zanimljivo pitanje. To je, to je zamka uvijek. Jer ti kad napraviš pjesmu na gitari i čim je želiš objaviti, ti uh, ideš u studio i uvijek Nekako, aha, pjesme traju 3-4 minute, <laughs> nekako kad je slažeš, kad vidiš da je 6-7 minuta već misliš ko će to slušati. Mm -hmm. uh, ne, to se nesvjesno događa, mi, mi svi radimo kompromise svaki dan, milijardu puta i da ne znamo. Tako isto mi glazbenici, na primjer, ako imam neki dobar, zanimljiv solo na gitari pred kraj pjesme, a ona traje 7 minuta... Morate Ako je gledati. na šest minuti ja neće ja niko slušati. I onda nažalost postoje sve te neke moguća statistika istraživanja na YouTube-u kad ti pokažu koliko ti ljudi slimiš novu pjesmu i piše prosječno slušanje pjesme dvije minute. A, ono, a meni glavni dio pjesme možda u trećoj minuti. Tako kažem, ti neki okviri koje znamo te nažalost prisiljavaju da nesvjesno svoj rad guraš pomalo možda u neki kalup, ja, ja se uvijek borim protiv toga koliko god mogu, ali nesvjesno nekad jednostavno prilagodiš pjesmu da bude, misliš, aha, o, ovo će dobro zvučati u eteru, na primjer. Neka pjesma koja je prežestoka, znaš da neće biti u eteru, ali, kažem, nakon ovoliko godina rada koliko imam ja, odovno me nije briga za to. <laughs> Zaista, znači, <laughs> on onda... naj, najiskrenije. Ja snimio sam deset albuma, 30 singlova, znači imam bar jedno 130 objavljenih pjesama. Kada idem na koncert, dobro sad ih nema, ali onak, kad idem koncert, moji koncerti su uglavnom okusivši dvije gitare, harfa, flauta, ali ne znam šta, to je tip koncerta koji, koji traje sat vremena možda, u nekom kulturnom domu, kazalištu, nekom, moja glazba je takva već zadnjih deseta godina, i u tih 50 minuta stane 10, 11, 12 pjesama. Znači, od tih 150 koje imam, tako da mi uopće nije sila da moram razmišljati ovaj, kakva će mi biti iduća pjesma. Ja imam dovoljno pjesama da za tri života još da radim koncerte. Pa i prljavo kazalište, pa ne valjak, iziđu svirati, a sviraju 30 pjesama, a imaju i 200, valjda sva. Mm. Tako da, ovaj... Tako smo došli i do toga da sam napravio taj album knjiga poezije o kojoj smo spominjali. Zato jer mi jednostavno više nije bila briga kako će, kako će neko to doživjeti i prihvatiti. Bilo mi najvažnije da se dopada meni i ljudima koji sa mnom sviraju. A bilo nas je desetak koji smo radili. Znači, tu je bio Matija Dedić, Branimir Mihaljević na klaviru, Mate Mihaljević, njegov sin koji svira violinu. Odlično, jučer imao koncert baš u Lisinskom. Harfistica Doris Karamatić. Ivica Premelić, naš najbolji saksofonista, dobio ne nedavno nagradu. E, kom još, sad ću nekoga zaboraviti, ali... Mm, dragijani je svirao gitare, vrhunski gitarista. E, flautu, Giuliana, Alimoske, Makedonija. Tako da skupili smo se mi onako isključivo glazbenici koji smo radili iz svog ušta. E, ja sam napravio tekstove poezije, jer Pjesme su mi veoma često izlazile u zbirkama poezije sve ove, sve ove godine. Uprostiš vas prekiram, da koliko znamo zapravo iz prijašnjih uh, intervjua i razgovora, to nije ni zamišljeno kao album, nego prvenstveno kao poezija. <laughs> Tako, ja sam imao namjeru objaviti uh, zbirku poezije. I onda je došla je korona. Mislim, često su me zvali da im dam pjesme za zbirku. Čeka ovaj duet sam Arsenom Dedićem pjesma Ritljubiš druga je izišla u ono međunarodnoj zbirci poezije. I onda mi to sve me nekako ohrabrilo, idem objaviti svoju zbirku, a onda e, ja kada stvaram glazbu i kad pišem tekstove, uvijek te neko pita, da li prvo radiš glazbu ili stiho? Vjesiš to pitanje <laughs> koje je bezvezno. Ovaj, ja uvijek radim i ono i drugo zajedno, uzim gitaru i onda nešto sviram na gitari i onda ta atmosfera koju napravim sa glazbom me inspirira na nekakav tekst. I onda složim neki par rečenica, e onda tih par rečenica mi daju neku određenu emociju koja onda ide u gitaru pa onda tako nastaje i glazba dalje. Ja, dakle, jedno hrani drugo kao ešerove ruke. Tako je. Uvijek, uvijek radim jedno i drugo zajedno i kako sam tako počeo i pisati tu zbirku, tako su nastajale pjesme u stvari ali nisu više bile onako nekakve radijske pjesme, nego je bilo, pa ja tamo onako nešto recitiram, pa neke gitare. Onda sam zvao uh, gitaristu koji je sa mnom tada nastupao, Dragomir Herendić, ono virtuozna gitara i rekao sam, ajmo zajedno, napravio bi samo nešto uz dvije gitare, ja ću recitirati, a ti nešto sviraj, jer kad recitiraš ne možeš baš svirati gitaru, u isto vrijeme nešto deseto. <laughs> I, I tako smo napravili jedno 5-6 pjesama, a onda mi je malo, ovaj, bilo bi dosta zvuka gitare, onak samo gitara, gitara. A onda sam zvao Matiju Devića, onda Matija je na dvije pjesme, ima jedan instrumental, jednu, jednu smo nas dvojice zajedno, onda, aha, Matija, ajmo sad staviti violinu, flautu i tako je nastalo to cijelo jedno dijelo. Ja kažem dijelo zato što to nije pjesma za, svaka za sebe, jer se, sve se te pjesme i stihovi nadovezuju jedan na drugi. E, taj album se najbolje doživi ako se sluša u cjelini i ako vam se dopada Mladen Burnać i to što on radi, on, morate čuti to u cjelini onda to dobija nekakvu, ovaj, e, taj pravi ugođaj koji bi trebao biti. Tako smo došli do filma. <laughs> Evo, I snimili se zapravo uh, Jel nastanak albuma koji je postao prvi glazbeni dokumentarac Jel koji prati stvaranje Tako, To niko nije, nije napravio kod nas. Uh, ja nisam razmišljao u tom smjeru idem napraviti nešto što niko nije napravio. Nego, nego ka, uh, kad je nastao album knjiga poezije, znači nakon benda Brze banane i svega toga, nakon puno godina sam znači, došao autorski na, na ovako na drugu stranu. I e, ja sam vidio u startu da je to nešto što neće niko slušati, što nije komercijalno. Mislim, griješim prema ovim ljudima koji to vole, a, ali je veoma malo ljudi koji slušaju o, takvu glazbu, neke stihove koje neko recitira. Uglavnom je to malo onako za noćne programe. Jer to nije glazba koju ćete vi pustiti u klubu. Ako odemo u kafić neke sigurno nećete to čuti da se pušta kao neka podloga. I no međutim uh, imao sam tako sjajne glazbenike tu ekipu, desetak ljudi. Bilo mi je žao da nema nikakav video uh, kako je to nastalo. To mi je bilo onak ja, pa moramo nešto snimiti, a nije bilo onak za video spot. I onda sam zamolio uh, režisera s kojim ja uvijek radim, Marka Dimića. Ja kažem daj snimi onak mi idemo se negdje naći, tu smo se našli u jednom hotelu koji ima i klavir i sve. Ovaj, ja kažem, ajmo se mi naći tamo pa ćemo malo svirat pričat kako je nastavio album. Pa snimi ti to onako desetak minuta pa kad ja dođem k tebi da ti to dam, evo kako je nastao album. I onda on rekao, ok, ajmo napravit ćemo kao neki mini dokumentarac desetak minuta. No međutim, mi smo se tamo zasvirali, to je potrajalo cijeli dan svi su došli, svi su dali neke izjave. Mila Alegović je isto u, ovaj, u filmu. Došla je balerina Jena jer, jer sam htio uh, da kroz te neke pjesme, jer su recitacije ima Balerina koja se onako pojavljuje. Ovaj, to je Leda Šeparović, naša jedna balerina koja je pleša u Rusiji u Mikle, teatru. I, ovaj, ona je veliki fan moje glazbe pa ona došla. I ovaj, Mene režišer je jedan to rekao, ču mladen, pa ja imam preko sati i pol toga što smo <laughs> materijala. <laughs> Kako da skupim na deset minuta, kaže, pa samo to što pričaš ti, Matija, i branim jer je deset minuta. Pa šta ćemo sad? <laughs> kaže, pa ja ne, nemam ono, mogu, kaže, mogu jedno od skratit pjesme da nisu cijele, ali opet si na 50 minuta. Pa ko će to platit, onak? A, užas. Ovaj onda, kak' ipak ovo Hrvatska, onda smo se našli nekako, ko će pokriti troškove, kako, ma ne, mislim, još uvijek smo o dugojima radi tog filma, ali na kraju, ajde, pristao sam i, i ovaj, na kraju je to izišlo kao film. Gdje ga možemo vidjeti? Film je e, na su sreću i toliki interes u cijeloj bivšoj ex da su ga prikazale sve televizije i, i u Bosni, i Srbiji, i Makedoniji i Crno Gori na HTV-u je bio isto prije par mjeseci i od nedavno je na YouTube-u i preveden je čak na engleski jezik jer je prijavljen za neke festivale vani, to radi režiser ne ja ovaj, tako da je to jedan lijepi dokumentarac koji dokumentarno glazbeni film koji nije, nije o meni, nego on govori o nastanku jednog albuma i suradnji glazbenika. Svako priča o svom instrumentu, kako mu je bilo, kako se on izražava kroz svoj instrument, kako im je bilo raditi na ovom albumu. Tako da je to, mislim da je dosta edukativan uh, film i iz, izvodimo skoro sve pjesme. Od 15 pjesama samo dvije pjesme nismo izveli trebali su biti sve pjesme, ali smo ih zaboravili. Jer je trajao cijeli dan, nešto smo i popili tamo i ne znam. I onda ja pitam u jednom turnutu režisera, jesmo svirali sve pjesme? Kaže, mislim da jesmo, Onak, a nismo nigdje pisali. Čekaj malo, ono s Branimirom je, ova s Matijom je, je. I onda kasnije mene zove drugi ili treći dan, Pali. kaže, hvala nam dvije pjesme. <laughs> I, znači da je bilo spontano. Ja kažem, pa dobro, ajde. I onda sam za te dvije pjesme koje ovaj, nisu u filmu, onda sam za njih kasnije napravio nekakav onak kao video, onak, objavili smo ih kao singlove ove da... Dakle, na tragu toga što film nije pokrio cjeloviti album, zapravo želite i svaku pjesmu pretvoriti u jedan a, samostojeći jel, single kroz duže vrijeme. Rekli sam mi ranije zapravo da, da. da je namjera znači, objaviti svih 15 pjesama. Pa, kao što sam rekao, to je jedan teži, teži materijal. <gledan> materijal <gledan> To je jedna teža glazba za prosječnu publiku koja se želi samo zabavljati uz glazbu. A opet, mi smo dali jako puno srca, truda u, u sve to. Mnoge pjesme nemaju niti refrene. U jednoj pjesmi eh, Dragijani solira preko dvije minute, ja recitiram na početku minuta. Znači, to je totalno netipična glazba za radijski eter, ali mislim da je to vrlo kvalitetno što smo napravili i iz te jedne želje da to ne, ne propadne, da prođe nezapaženo jedno takvo djelo sam odlučio svaka tri, četiri mjeseca jednu pjesmu izvući vani kao nekakav pa ne baš video broj jer uzmemo te kadrove iz tog filma pa još nešto malo nadosnimimo tako da nije samo kao identično filmu. Ovaj, pokušavam produžiti vijek tog albuma i kritike su sjajne opet kao na početku karijere kritike su odlične. <laughs> Ali prodaja. Ali, a dobro, sad tako i tako nema prodaje. Sad se mogu izvući na to korona niko ništa ne sluša pa ne sluša ni ovo. Da. A za kremenu... Ali sviđa se glazbenicama. Album jako i, i jedna određena struktura ljudi koja, možemo to reći, ima sređene živote pa traži od života nešto malo više. Onako, koji ne slušaju glazbu samo da bi se popali na stol, nego slušaju i tekstove, i uvode, i instrumente i tako dalje. Oni su taj dio publike koji to jako hvali i... i, ovaj, i nemam ni jednog onog na youtube ne postoji, na primjer, na jednoj pjesmi imamo 500 lajkova, ako to neko mjerilo, a nemamo ni jedan unlike, ono da je neko ko je pogledao da je, ovaj, da je stavio da mu se ne dopada. Da valjda ti ne žele, gledati. <laughs> dakle, da vas uopće ni ne goni potreba za popularnošću i nekakvom rasprostranjenošću koliko doista istinsko i strastveno uživanje u stvaranju i gjenju. Pa je, gledaj, kad su mlađi normalno je da želiš otići u klub pjevati, mlad si, gledaš cure, cure gledaju tebe, sve je to super, mislim. Ja bih lagao da ne kažem da nisam uživao i u tome na početku karijere kad smo imali bend, pa iziđemo ono. Ali tokom vremena te to pusti, nije to. Ja čujem da većina mojih kolega kaže počeo sam svirati radi djevojaka. Ja nisam počeo svirat radi djevojaka, ja sam počeo svirati jer sam htio raditi pjesme. To <laughs> pa pa, pa djevojke se ne osvajaju samo radi ovaj... Uh, gitare, a u ostalom uh, već sam dovoljno ozbiljan da znam kog vraga bi ih zavodio, pa nek zavode one mene. Zašto mi moramo stalno truditi oko njih? Danas sure hrabrije, pa ako se ti dopadaš nekoj djevojice, nek ona tebi priđe, tako, zbog čega bi mi njima morali svirat nešto, nek sviraju oni nama. <laughs> to je Ma dobro, naravno, ali kažem, tokom vremena, naravno, ako pravi glazbenik, počneš uživati uh, i ovaj album koji smo mi napravili, ja nisam od onih koji će reći, kad te pita neko da li slušaš svoju, svoju glazbu, neki kažu, ma ne, ne slušam. Ja vidim, pa kvragu, ako Koja ne slušaš pointa? ti, pa kako će neko drugi slušati? Ja tu i tamo stavim taj album u autu, poslušam i uživam u tome kako smo mi to napravili. To nije ego pristup, gle mene, ja sad tu nešto pjevam Nego u, uživam kad čujem solo od Matije, e, violinu, kad čujem ono, onak, baš guštam u tome. Meni je to, mi ovaj, volim to što radim i da smo napravili to na takav način. Tako da mi je to stvarno gušt. I to je čak jedini način, ako ti zaista vjeruješ u to uh, što radiš, onda će neko drugi reći, e, je, to je tako, da, onak, povjerovat će ti. I na takav način se stvara publika kad ljudi osjete da si ti uh, iskren u tome što radiš. Sad, da li će to biti publika, neko ima sreću da njegova publika napuni arenu, neko neće publika napuni kazalište, nije važno, ali važni su mi takvi ljudi koji će, uh, ono, ako ja negdje sviram iz Zagreba, otiću u Varaždin da bi me čuli, na primjer, neka ih ima petnaest takvih, neka, a to mi je draže nego da ih imam tisuću kojima koji će ocijeniti kasnije, joj, evo, mladen je bio tamo kod Igora, kakva mu je ona frizura. Naprimjer, ima puno takvih, oni koji onak uopće te ne gledaju kao nekog autora, gledaju te kao neku sensku pojavu, onak, pa ti ocijenjuju kako si se obuko, kak onak, gluposti. Mene to ne zanima, zanima me ovo. Mladine, uh, hvala vam na ovom nevjerojatno zanimljivom razgovoru. Uh, moram priznat da sam očekivao da ćemo od, odlaziti u nekom popularnim smjeru, ali drago mi da nismo, da smo zapravo dobili jedno sasvim drugo naleće. O, ovo je Burnoča. prvi dio razgovora. Budemo još jednom prilikom. Ovaj. <laughs> Za koji mjesec sa novim singlom uh, knjiga Poezije podlučimo Mladena Burnaća. Hvala vam što ste došli na glazba HR i srećno s albumom. Hvala i vama. Bilo je super. Lijep pozdrav svima. Pratite nas i dalje na YouTube kanalu, pratite nas na našim društvenim mrežama i čitajte glazbu HR.